Ide ne... Evo ga. Daj, daj maku. Majmi, ono malo je. Evo pa hvala vam lijepa. Naravno da nije lako govoriti nakon ovakvog izbornog rezultata, ali prije svega dopustite da večeras se obratim građankama i građanima Republike Hrvatske i svima vama, dragi prijatelji. Prije svega dopustite mi da vam zahvalim. Da zahvalim svima koji su izašli na birališta, da zahvalim svima koji su danas glasali na ovim izborima. Bez obzira za koga ste glasali, napravili ste da se vaš glas čuje. Odlučivali ste o budućnosti svoje zemlje. Preuzeli ste odgovornost. I zato vam želim zahvaliti. Želim zahvaliti svima onima koji su dali povjerenje našoj Restart koaliciji, koji su glasali za promjene, koji su glasali za jednu jasnu alternativu i viziju koju smo predstavljali Hrvatsku. Put novog početka, put promjena, put restarta za Hrvatsku, koji će se pokazati će svoj vremenu koje je pred nama biti neophodan. Jednostavno, kao što je to jedan veliki čovjek Masarek rekao, vrijeme za istinu dođe kad istina postane potrebna. Za nas socijaldemokrate istina je uvijek bila ključna misao vodila. Istina nas je vodila u svim ključnim borbama za ovu zemlju, u dvije velike utakmice kada smo dva puta preuzimali odgovornost za ovu zemlju. U zadnjih 30 godina SDP je vodio Hrvatsku samo dva puta. I u ta dva puta demokratizirali smo društvo. Ojačali smo neovisne institucije. Počeli smo pregovore s Europskom unijom i NATO paktom. Izgradili smo najmodernije ceste u Europi, najmodernije autoceste. Digli smo plaće i mirovine za preko 50%. Dizali smo standard naših građana. Jačali smo institucije naše zemlje, neovisne institucije, ali jačali smo i civilno društvo. Kruna našeg posla je bila kada smo Hrvatsku uveli u Europsku uniju. Da, to je SDP. To je Restart koalicija. To su ljudi koji su danas ovdje sa nama. Mi smo 30 godina na braniku osobnih sloboda, na braniku svih onih prava ljudi u borbi protiv diskriminacije, u borbi protiv nepravde, u borbi za prava radnika, umirovljenika, u borbi za sve one ugnjetavane i potlačene. I tako ćemo ostati i dalje. Jer vjerujemo u takvu zemlju. Vjerujemo u otvorenu, modernu, tolerantnu Hrvatsku, Hrvatsku bez diskriminacije u kojoj svaki čovjek, bez obzira odakle dolazi, koje vjere ili koje seksualne orijentacije zaslužuje jednaku pravnu zaštitu, zaslužuje jednaku sigurnost i zaslužuje jednaku šansu za uspjeh. Naravno da je ovaj rezultat loš za SDP i Restart koaliciju. Ja ne bježim od odgovornosti i spreman sam otići. Sutra ćemo o tome razgovarati i na predsjedništvu stranke, ali SDP ide dalje i Hrvatska ide dalje. Idemo dalje naslikati i dovršiti onu Račanovu sliku Hrvatske koju nam je ostavio u amanet. Ta slika je osmijeh. Osmijeh na licu djeteta kojem nije teško u školi, čiji roditelji mogu kupiti veći stan u kojem će ono imati svoju sobu, čiji djed ima dovoljnu penziju za normalan život i može mu dati za džeparac. Osmijeh na licu djeteta koje živi u jednoj normalnoj zemlji i zna da kad poraste, kad počne putovati svijetom, da mu nigdje neće biti neugodno, da će se sa svima moći lako sporazumjeti i da će s ponosom moći reći: hej, ja sam iz Hrvatske. Hvala vam, živjeli! I dopustite mi da na kraju, naravno što je isto tako važno u demokratskoj utakmici, čestitam izbornom pobjedniku, to je HDZ i Andrej Plenković. Primite moje čestitke. Hvala vam.